Otac i dva sina zarobljeni su u svom rodnom kraju u Bosanskoj Posavini 1992. godine te proživljavaju teške trenutke neizvjesnosti preživljavanja. U jednom trenutku prisiljeni su odlučiti tko će od njih preživjeti, a tada se počinju događati čuda. Tako najčešće zvuči sažetak ove knjige koja je sinoć po prvi put promovirana u Bosni i Hercegovini. Ili bolje rečeno, rat je prekinuo moj četvrti razred srednje škole i znam reći da sam umjesto maturalnog putovanja završio u logoru. To je bilo moje maturalno putovanje. A šta reći na te dane, to su najteži dani mom života i nereda ih se sjećam, a s druge strane opet svjestan činjenice da ako ne budemo pričali da će to otići u zaborav, a ne bih htio da te priče ode u zaborav, nego da služe mlađim ljudima kao primjer što ne trebaju raditi u takvim trenucima ili što bi trebali raditi, da ako ta naša iskustva mogu pomoći da oni bolje prođu u životu, evo, ja sam spreman žrtvovati dio svog vremena. Mi sa u gimnaziji, znači svega 2 sata posjetimo domovinskom ratu, 2 sata ratu Bosne i Hercegovine. To je premalo. Nigdje u udžbeniku povijesti se ne spominje, ne znam, Križančevo selo, odnosno Vitez kompletno, Travnik, Jabanca, znači ništa, znači toga se ne spominje. Ta ljubav, ta energija, ta vjera u Boga, znači da je sve ipak, da će dobro, znači biti, evo, znači ta jednostavno, znači ta pozitiva u toj Goranu, znači to je znači jednostavno neko toliko oduševljavajuće. Pisao je o događajima i svojim osjećajima, te ostavio nam snažno životno štivo. Goran trenutno živi u Slavonskom Brodu, a u svoj rodni kraj preko rijeke Save se nikada nije vratio živjeti.